Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Elipsa. Moj večerašnji gost je poznati hrvatski redatelj gospodin Robert Tomić Zuber. Gospodine Zuber, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Evo, niste političar, ali imali ste izlet u politiku? Da. Sa kolegom Tomislavom Puliću bio jedan eksperiment oko kojeg ćemo vidjeti što će na kraju ispast, hoće li on. Mislim, sve smo zabilježili pa ćemo i razmišljamo o tome da li bi to moglo biti nešto što bi kao nekakva serija kako preživjeti u političkom životu, a da nemate nikakvu infrastrukturu iza sebe. Mislim, bilo je zanimljivo iskustvo u svakom slučaju. Jeste promatrali potencijalne birače u tom periodu? Pa znate što je bilo... Što ih pokreće? Da, da. Tad je bilo zanimljivo zato što je nama se dogodilo da smo dobili zaista koalicijske ponude. Nije sad, kako da kažem, pristojno reći od koga, ali mi smo bili začuđeni. Kako se to uopće može dogoditi da dva lika koja naprave neki spot u kojem izlažu svoj program, u kojem žele vrlo transparentno uzimati mito kad god stignu i gdje god stignu. I onda se dogodi jedan veliki broj followera na YouTube-u i na našoj Facebook stranici. I odjedanput se onda pojavi neka politička stranka koja nije bila nepoznata i koja nudi neke razgovore. Mi smo te razgovore jednim dijelom i snimili, ali smo u duhu svoje demokratske stranačke stege odlučili samo nas dvojica, ne pitavši naše tijelo, da mi uopće ne želimo ići u nikakve situacije koje su koalicijskog tipa. Ni predizborne, ni postizborne. Ne, nije nam se dalo. Mi smo htjeli zapravo pošteno izgubiti izbore. Evo, no, šalu u stranu, je li vas dotiče u svakodnevici vašoj Agrokor i problem Agrokora? Pa, vjerojatno mislim da svakoga dotiče ta cijela priča, zato što je ono što najmanje mi pričamo, a to je da smo mi kao nekako jedno od važnih resursa u bilo kojoj državi, a to je nekakva mreža prehrambenog, dostavljanja prehrambenih proizvoda, ostavili manje više u ruci jednog čovjeka. I sada mi svi u nekoj naknadnoj pameti nismo trebali, nismo smjeli. Što ako se ukine Konzum ili propadne, onda distributivni lanac za prehrambene industrije više nemate, jer je veći postotak na tržištu upravo Konzumovih trgovina. Ali ono što mene sad u ovoj cijeloj situaciji me iritiralo jest taj nekakva odlučnost, hrabrost i svi sve znaju o Ivici Todoroviću, do koji su do prošlog ponedjeljka šutili. Ili barem do prije par mjeseci. Pa ne bi ja čovjek, do prije par mjeseci se odlučno i hrabro raspravljalo o početku kad je krenuo, kad je netko drugi, neki nepoznati, netko negdje odlučio da je sad vrijeme da se krene u nekakav zakonodavni postupak protiv gospodina Todorovića. Ali ono što je u ponedjeljak se dogodilo, tad se znalo, tada je ide prema uhićenju, takozvani gazda je pao i mi sad možemo cipelariti. I onda je tu nervoza određenog dijela javnih osoba, medija, medijskih djelatnika, a frka jer oni nisu dovoljno cipelarili. I onda su trebali iscipelariti u kratko, to je samo 24 sata, morate to na brzaka smisliti. Morate nadoknaditi, pa svašta se. Dobre, nije to takav prvi slučaj u Hrvatskoj. Imali smo mi slučajeve sa bivšim predsjednicima vlade i tako dalje. Vidjet ćemo... Mislim da je problem u tome da kad govorimo o i to je ove slučaje koje ste spomenuli. Dakle, imam osjećaj da u Hrvatskoj imamo upravo taj cikličko djelovanje s jednim zagušenjem jedne teme, ovo je 5 mjeseci se priča samo o Agrokoru, kao da ne postoji nijedna druga tema u Hrvatskoj. Kao da ne postoje individualne priče građana Republike Hrvatske koje prolaze kroz neku kalvariju osobnu koja se nas ne tiče. Neke priče koje smo ovaj tjedan vidjeli po portalima, oni su bili negdje niže. Zašto? Zato što svi pričaju o Todorovićima. I tu je, meni se čini, fokus krivo usmjeren ili možda pravo usmjeren da se prave priče ne bi ispričale i da ljudi koji trebaju, a to su građani Republike Hrvatske, pomoć nekakvu i od administracije, i od vlade, i od institucija, i od medija, su maknuti sa strane. Kao da su na godišnji. Evo, dok se drugi bave Agrokorom, vi ste ti koji ste se odlučili baviti jednom takvom konkretnom pričom. Napravili ste dokumentarni film Život od milijun dolara. Ja predlažem da pogledamo kratki trailer tog filma, a onda da i krenemo u cijelu tu priču. Poštovani gledatelji, možete prvi put na Mreži TV pogledati trailer dokumentarnog filma Život od milijun dolara. Šuti
i znaj da je neko ime tvoga djeteta okaljao i krao je i uzimao je tamo i nije smio, ili to prijavi. Hrabro dijete, ja iskreno da vam kažem, nisam ni čuo za udrugu prije toga. Poslije smo proklinali dan kad smo sa njima uopće stupili u kontakt. Hvala ljudi dragi, idemo u novu borbu, u novu šansu. Evo i nadam se da smo sve ponijeli. Nisam spala cijelu noć. Malena Nora Šitum izgubila je bitku s opakom bolešću. Kad se odlučite odustati ono od cijele te situacije, onda se sitite nje. Niko nije htio objaviti stanje računa. Poznato je da se novac uplaćivao i na privatne račune i na račun jednog radija. Zahvaljujem vam što lažete. Jel vi znate da sam to ja našla? Njihovi novci su na našem računu gotovo zamrznuti zato što se ne smiju taknuti. Mi smo borbu prošli. Jaču malo ovdje. A ako neko misli da će nas slomiti sa ovim, tu se grzno vrlo. U meni samo raste želja da odem do kraja. Evo nas nazad u studiju. Gospodine Zubar, kako je došlo do ideje uopće od dokumentarca ovom? Pa ono što je dio bio moje novinarske tada karijere, je bilo praćenje priča koje su u ovom smislu imaju socijalnu tematiku i treba je nekakvu pomoć medija, kamere, nekako je staviti u službu potrebe građanina ili gledatelja na televiziju koju sam tada radio. I do mene je došla ta priča da jedna majka i jedan otac imaju dijete koje je u terminalnoj fazi bolesti, ali postoji šansa možda u Americi. Bili se ja s njima našao i to smo preko mojih prijatelja organizirali. Počeli smo razgovarati o... Ja sam prvi put upoznao prvo Džanu i počeli smo razgovarati što je zapravo problem, na koji, s čim se oni suočavaju. Onda saznajte za bolnicu u Filadelfiji, pa onda se dogodi priča o jednom računu, pa drugom računu. 7 dana je neki rok u kojem se to treba skupiti. Ja sam, moram priznati, bio onako fasciniran hrabrošću te žene i tog oca, dakle, to dvoje roditelja koji su rekli, ok, mi ćemo probati učiniti sve da skupimo 7 dana gotovo $1,000,000. I onda vas to povuče i kažete, ok, ajde, probat ću ja dati svoje neki obol tome koliko god mogu. Ja nisam nešto ni moćan, ni imam novaca, ali možda mogu biti kanal kroz koji će se ta priča pričati. I onda je nekako odluka moja bila da provedemo tih 24 sata prije nego li je su Džana i Ivica sa Norom krenuli u Ameriku. I to je bio neki prvi materijal koji smo snimali kolega Viktor Nenadić i ja. I meni je tu bila fascinacija nešto posve drugo od onoga što je film na kraju postao. Dakle, s jedne strane ta zanimljiva fenomenologija jednog društva, to je hrvatsko društvo, koje reagira na ovaj način da u 7 dana skupi $1,000,000. Prisjetimo se da je Sergej Trifunović u Srbiji u vrlo sličnoj akciji kod djevojčice Tijane, koja je isto nažalost preminula, otišao u kuću Big Brothera i samo da bi pokazao taj žiro račun te Tijane i rekao, postoje neki ljudi u nekoj drugoj državi u Hrvatskoj, postoje djevojčica koje su Hrvati pomogli, pa ajmo i mi Srbi pomoći jednoj našoj djevojčici. Znači, tu smo na neki način bili kao društvo i primjer, i nešto što je u tom društvu kroz sve ove godine, ove 3 decenije, desetljeća hrvatske samostalnosti, što je ostalo na neki način neokaljeno. Tu je negdje se postizao konsenzus, politički, ideološki, kulturološki, bilo koji. Tada kada bi došla takva situacija, svi bi se ujedinili i pomogli. Je li vas već taj aspekt našeg društva fascinira, budući da nekoliko vaših čak izjava ste i rekli da ste bili iznenađeni količinom gorčine, pa čak i mržnje koja se iskazivala u komentarima prema roditeljima, prema razno raznim organizatorima humanitarne akcije itd. Je li vas fascinira i dalje taj aspekt hrvatskog društva da na kraju krajeva kad se radi o ovakvoj nekoj situaciji svi skupe glave i da je moguće skupiti $1,000,000 i više od toga, naravno, u tih tjedan dana? To je fenomen na kraju krajeva. To je fenomen koji još uvijek čini mi se opstaje i nadam se da će opstati, jer cilj života od $1,000,000 nije
kako su neki upozoravali i bojali se da bi bacio negativno svjetlo na humanitarno djelovanje u Hrvatskoj. Dakle, to djelovanje što se mene tiče je jedna od najboljih naših vrlina u Hrvatskoj. Cilj tog filma je bilo upozoriti na manjinu, koja iskreno vjerujem da je manjina, mali broj ljudi koji humanitarnost tog hrvatskog društva iskorištavaju na način da prisvoje nešto što ne bi trebali prisvojiti u financijskom smislu. To je jedna stvar. A što se tiče te neke iznenađenosti društvom koje je reagiralo prilično ružno, ja bih opet rekao da je to manjina tog društva, ali vrlo glasna i vrlo organizirana. Možda sad nakon nekog odmaka ne bih rekao da sam iznenađen, nego sam rezigniran tom činjenicom, pomalo me malo onako i ponekad ljuti, jer je toliko smo s jedne strane divno društvo, s druge strane društvo koje olako donosi sudove bilo kome, na osnovu dojma. Imaju dojam o vašoj emisiji, vašoj frizuri, vašoj odjeći, imaju dojam o mojem izgledu, o mojoj debljini, kilaži, vokabularu, frizuri, na koji način što ja radim, je li to patetično ili nije patetično, s kim ja živim, kako živim. Znači, to je sve stvar na nekog, ja bih rekao, neka vrsta tračizacije Hrvatske, u kojem ta vrsta pristupa bilo koje temi, pa tako je bilo i kod Đane Ivice, nije bila na razini argumenta, nego je bila na razini dojma. Argumenti kada bi se iznosili, spretno su se micali iz fokusa medija, jer je ovo juicy, ovo je više daj klikove. Da, kako kad pričamo o tome što je sočno u svim tim pričama, a ne bi trebalo ništa biti na kraju krajeva, trebali bi se držati stvarno tog humanitarnog aspekta. Kako su oni podnosili, to je ono što ste sigurno primijetili tijekom ovog proteka vremena, kako su podnosili tu osudu javnosti, bez obzira što možda manjine, ali glasne manjine, kako ste sami rekli, kako bi se trebali ponašati roditelji bolesnog djeteta, a onda na kraju, nažalost, i preminulog djeteta. Znači, što je postojala, postoji ta neka percepcija u Hrvatskoj gdje ljudi na kraju krajeva i na razno raznim portalima ispod članaka pišu ja bi kao majka na njezino mjesto, ali nitko nije na njihovo mjesto. Kako su oni to doživljavali i proživljavali? Pa, znate što, to znaju najbolje njih dvoje i mi sa strane koji smo ostali nekako bliski njima. Dakle, ja sam postao s vremenom prijatelj. Oni imaju svoje prijatelje koji su s njima i obitelj desetljećima i imaju sreću da imaju takve prijatelje, takvu obitelj koja je i u ovim trenucima dizala ih po onom mom skromnom sudu i promatranju onoga što sam vidio. Mislim da nikome nije jednostavno prolaziti kroz taj sud pepela. Znate, mi volimo imati mišljenje o svemu. I da krenemo na nogomet, ali nogomet je ta sintagma, ta neka parabola, kako bih rekao. Svi koja, smo mi 4 milijuna izbornika. Tako, svi su izbornici, tako svi znaju koji je lijek za noru bio najbolji, koji je postupak bio najbolji, tako svi znaju kako je trebalo. Svi su izvjesni pravnici, svi su završili pravni fakultet po svim fakultetima, sveučilištima u Zagrebu i svi znaju što je i tko je donio kao dokazne materijale. A pritom da, ovo je samo jedan dio mali onoga što smo mi proučili i stavili u film, neke od stvari i nismo, pa ćemo ih i ovdje pokazati. Postoje nevjerojatno veliki spis sa jako puno izvedenih dokaznih materijala koje je odvjetnik obitelji Španović iznio, s druge strane gospodin Kladarić ispred udruge Hrabro dijete. Dakle, postoje neki spis u kojem se treba ući u njega da bi donio svoj nekakav samostalni sud. Onda, vi ste ušli u taj spis. I sad bih tu htio jednu dodati stvar, jer naravno sada gledatelj može reći, ali gospodine Zubri, vi niste pravnik. To je točno. Moja vokacija prvotna je bila novinar koji je prešao i radio sad samo dokumentarne filmove i na neki način iskustvo iz novinarstva sam primijenio na ovome filmu, istražujući Fall of the Money, dakle trag novca. Nije prvi put da se dogodi da jedan slučaj na sudu odlazi u jednom smjeru, a onda upravo to istraživanje odvede u drugom smjeru. Postaje dokazni materijal. Što se ja toplo nadam da će se dogoditi, da će netko mene pitati ove papire
ili obitelj, da predamo nekome drugome, nekoj instituciji. Pitali ste me ranije, smo malo razgovarali, je li to idealistički pogled na svijet. Ja mislim da nije. Prvi film koji sam radio je Slučajni sin i on je uz potporu UNICEF-a doprinio tome da nakon 31 godinu mog života je donesen prvi zakon o udomiteljstvu. Da tada nije postojao. To je fakt, to je činjenica. Drugi film, Mila traži Senidu, je u smislu regije i istraživanja gdje su nestala djeca u vrijeme rata u Bosni i Hercegovini, ali i u Hrvatskoj, je donio do novi saznanja koje je Institut za nestale osobe u Sarajevu uzeo kao case study kako tražiti ostalu djecu koja su prisutna, o kojima postoje podaci da su možda još živa. Ovaj film, po meni, bi trebao, moja želja, moja namjera, u najmanju ruku otvoriti raspravu. Kako spriječiti da se takva situacija više ne dogodi? Rekli ste u jednom trenutku, kroz ovaj film, na kraju ne želim dati zaključak tko je u pravu, tko je u krivu, već želim na temelju argumentacije na neki način pokazati što se sve dogodilo. Ali koji je vaš zaključak? Ono što... Kada pričamo, naravno, o cijeloj problematici između prikupljanju humanitarnih sredstava u ovoj akciji i onda o cijeloj problematici poslije pravosudnih procesa između roditelja Šitum i udruge Hrabro dijete. Koji je vaš zaključak? Moj zaključak, ja u jednom velikom postotku kažem u filmu ipak, ono kad kažem da ne ostavljam zadnji dio filma, zadnjih 10 minuta u kojem takva je struktura filma zamišljena da prvi 20 minuta mene nema u filmu, pa onda ulazim kao njihov prijatelj i onda istražujem paralelno u dvolinijski sa njihovom pričom i onda nakon svojih dokumenata koje sam pronašao, koje iznosim gledatelju i tu iznosim svoje mišljenje što je o tome, što o tome mislim, ali onda izlazim iz te neke priče iz filma zato što sam htio staviti prostor da taj narator, taj sveznajući, ovdje subjektivni ovaj narator, ostavi prostora da publika prodiše i da sama donese svoj sud, a ne da ga ja namećem. Znači, to je bio jednostavno, jer je film na kraju krajeva, kada on krene u svoju neku distribuciju, kada je i na televiziji, on je neka vrsta monodrame, bez obzira što imate, govorimo o tom odnosu komunikacije između publike i njega. Nema tu demokratskog razgovora između publike i filma. E sad, vi možete to iskoristiti do kraja, pa vi onda dijelite, udarate. Ja nisam takav tip autora. Ja volim ostaviti publici da sama donosi neke svoje zaključke, jer mislim da je publika dovoljno pametna da to sama donese. Da ne treba nekakav treći redatelj, autor, novinar, bilo što, kao što sam to ja, da donese zaključke umjesto njih. To je jedna stvar. A druga stvar, moje osobno mišljenje je da je tu niz sustavnih poluga zakazalo. Ali to nije, nažalost, ni prva ni zadnja priča. To je ono što frustrira. Ja sam ali toliko... je ona na temelju koje očekujete ipak da će se neke stvari krenut mijenjati? Nisam siguran. Mislim, sad je vaše sljedeće pitanje zašto ja onda to uopće radim. Radim zato što mislim da to treba netko napraviti. Znate, kada budete nekakva, neki kamenčić koji žulja u cipeli, možda će oni hodati dalje, ali bar će postojati netko ko će žuljati. Neće im biti ugodna ta njihova cipela. I dogod mogu biti kamen u tom udobnom, finom, olaštenoj cipeli, ja ću biti kamen. Ne mogu se nadati i biti naivan da će se išta promijeniti jer, ne znam, sam ja napravio fantastičan film koji ima sav dokazni materijal koji je nužan za to. Ono što ja mogu jest ukazati na stvari koje nisu dobre za ovo društvo. Jedan je dio taj dojam o kojem smo govorili, u kojem će svatko o svakome nešto reći. Drugi dio je institucije koje ne reagiraju na nešto što je eklatantno njihov bio posao. I treća stvar, na hrabrost koja je meni bila važna. Dvoje ljudi, dvoje pojedinaca koji su znali sve ovo što vi mene pitate, što im se može dogoditi, ipak ustraju da se trebaju izboriti i dignuti glas. Jer ovo društvo je, nažalost, sačinjeno i od većine predivne dakle, društvene zajednice u kojoj ta većina, nažalost, ima jednu, po meni, veliku manu i trebalo bi se zapitati, predugo šuti. Možemo li ipak u ovom trenutku nekako razdvojiti je li poanta konačna roditelja Šitu bila
da se njima da na korištenje za njihovu zakladu ostatak novca koji je bio prikupljen za liječenje male Nore, ili da se samo spriječi udrugu Hrabro dijete da se koristi novcem na netransparentan način i u svrhu na kraju krajeva za koju nije ni prikupljena. Biti genera poslaje bitke, jer imate, kad čitate te, ja ih čitam sada aktivno, jer mi je zanimalo što ljudi misle, iako nisam siguran da je to bilo društva, ali opet pročitate te neke mišljenja ispod tekstova. Ono što je zanimljivo da niko nije još u nekom većem broju, nekih 1500 do 2000 ljudi je vidjelo ovaj film, ali 4 milijuna Hrvata je najbolji filmski kritičar, a pogledali su film i imaju svoje mišljenje. Neki su za, neki su protiv. Imaju mišljenje o strukturi, o režiji, o svemu, iako nisu vidjeli film. Bila je jedna rasprava između, na stranici Života od milijun dolara, jer za razliku od udruge Hrabro dijete, ja sam odlučio da na Facebook stranici Života od milijun dolara nećemo cenzurirati i nećemo brisati suprotna mišljenja, osim ako je vrijeđanje, psovanje, i toga zaista nije ni bilo. Za razliku od Hrabrog djeteta, koje je apsolutno, kad god neko postavi pitanje, neki gledatelja koji su gledali, uspjeli pogledati film, pa onda postave pitanje, odmah ih blokiraju. To je njihov izbor, njihov način komuniciranja, to je na njima. U svakom slučaju, jedna je osoba kontinuirano pisala teze koje proizlaze iz udruge Hrabro dijete i ja sam u jednom trenutku samo rekao, ok, možete li možda pogledati film, pa da vidite o kojim argumentima govorimo, pa da se opet nađemo, makar virtualno, možemo i na kavi, pa raspravimo gdje smo. Osoba rekla, ne, ja neću gledati vaš film. Iako je imala jedan onako dugi red kritike filma, što filmu ne valja. Ja sam rekao, ali vi ste upravo proveli vjerojatno sat, dva kritizirajući film koji niste gledali. E to je onaj problem društva u kojem mi živimo, po meni najveća rak rana. Jer sve ovo ostalo što ste vi spomenuli, vratimo se na pitanje koje ste postavili vezano uz roditelje. Zašto to spominjem? Institucije, dakle, dogodila se akcija. Prikupljeni su neki novci. Nažalost, Nora je preminula. Prolazi 10 mjeseci, pardon, ispričavam se, 7 mjeseci, i nema nikakvih vijesti o tome. Postavlja se u međuvremenu, u tih 7-6 mjeseci, pokušaj roditelja da postave jedno pitanje, drugo pitanje, koliko je novaca prikupljeno, pa dajte, pa recite, pa jedna cifra, pa druga, pa treća. I u toj varijanti vi shvatite, govorim o mogućoj poziciji roditelja, da nešto tu ne štima, a da nitko ne postavlja pitanje. Institucije nije zanimalo, Ministarstvo socijalne skrbi je reklo, mi to ne možemo. Ok, prikupljeni su neki novci, ali ti novci su prikupljeni od građana Republike Hrvatske. Mi smo nekakav društveni ugovor smo potpisali sa ovim našim rođenjem, da postoji nekakav okvir u tog društva u kojem će se štititi interese svakog od tih građana. Ako su oni prikupili novac koji država već nije mogla prikupiti i nije mogla dati za eksperimentalno liječenje, s čim se slažem, onda je mogla brinuti što je s tim novcem. Ok, jesmo to riješili, dolazimo do situacije, tko će onda postaviti pitanje? Svaki onaj čovjek koji je dao novce, ovdje ih ima možda 1 promil onih koje imamo u banku. Znači svaki od tih ljudi će ići i istražiti gdje je njegovih 8 kuna, gdje je njegovih 50 kuna, 500 kuna. Mislim, to je suludo. U toj varijanti dvoje roditelja koji su izgubili dijete, koji ne žele na bilo koji način da ostane neka crna mrlja iza tog djeteta, odluče se javno postaviti pitanje. I nalete na fantastičnu, po meni, udrugu u smislu medijske manipulacije. Jer to je jedino što možda roditelji nisu računali, a to je da ta vrsta manipulacije u kojem nije šija nego vrat, nego ćete vi pokušati učiniti sve da osnovanu sumnju, kako bi rekli amerikanski u američkom sudstvu, bacite na majku. Pa onda kažete, dobar dan, gospođo Žužić, kako to, gdje 4 milijuna kuna? A znate, majka je meni prijetila bombom. Aha, 4 milijuna, nevažno. Recite, gospođo Đana, kakva ta bomba? I tu je na neki način vrlo spretno iskorištena medijska situacija i onda se dogodi taj crveni kaput koji je meni još dan danas neobjašnjivo. Nevjerojatno je koliko ljudi sad se javljaju i kažu, ko je spominjao crveni kaput? Jer ga mi imamo u filmu, kao, mi smo uzeli te Facebook komentare i nagradili smo ih time da nismo mijenjali njihov identitet, ostavili smo u potpunosti njihova imena i prezimena i jednog dana kad budu na televiziji vidjet će ponosno, primjerice, govnar smrti, oprostite na izrazu, ali on se
tako zove, često opetovano je komentirao, on će čestitamo biti, eto, u filmu je, sa svojim fantastičnim, odvratnim komentarima, koji, ja i moram to dotaknuti, ne razumijem po kojem zakonu o slobodi izražavanja mogu biti dostupni na bilo kojoj stranici. Pa tako, Facebook, Index, T-portal, Jutarnji, bilo gdje. Ali ono što je sad stvar roditelja, ok, oni sada odlučuju napraviti nešto umjesto institucija. I oni su ti koji su nešto pogrešno učinili. Pritom, i na kraju su linčovani zbog toga. I na kraju su po meni linčovani. Imate situaciju gdje je jedina pozicija na koju su oni mogli doći, njima je cilj bio jedini da dođu do informacije što se s novcima događa. Ne možemo ni vi, ni ja, ni oni doći u FINA-u, tražiti, dajte mi bankovne izdatke hrabrog djeteta. Jedino što su mogli napraviti da pokrenu postupak, da bi bili aktivna stranka u postupku, a jedini temelj u tom trenutku je da postignu takozvanu aktivnu legitimaciju, na osnovu čega? Na osnovu nasljedstva. I onda se događa proces koji odlazi u suludim smjerovima i oni gube sve to. Ja ne ulazim sada, ja nisam pravnik i meni je glupo da ja sada govorim o nekim pravnim formulacijama koje imate u presudi Novogradiškog suda. No ono što mene kao laika iznenađuje jeste suluda logika koju smo ovdje vidjeli. U tim presudama u kojem je vrlo zanimljivo da imate činjenicu da je sud presudio da ni po kojem zakonu ne smatra da je nasljeđeno, dakle, ta novac nasljedstvo od roditelja, ali pritom na kraju govore da oni zaista kao sud smatraju da to ne pripada niti udruzi hrabro dijete. Ali skidaju blokadu još u vrijeme procesa i oni koriste te novce. Dakle, u toj varijanti ja zaista ne razumijem. Taj sud je zapravo otprilike ostavio drugim stranama neka donesu konačni sud. Da. Kao što ste vi u svom filmu ostavili javnosti i gledateljima. Da, ali sam iznio svoj stav u kojem ja mislim da je vrlo jasno na neki način rečeno što je učinjeno. Razumite? Dobro, i na kraju krajeva vi ste pojedinac, niste... Da, ja nisam sud, to ste u pravu. Idemo mi kratko na pauzu pa se vratimo nazad u emisiju. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Poštovani gledatelji, evo nas nazad u studiju. Gospodine Zubar, evo pričali smo općenito zapravo o filmu, o vašem dokumentarnom filmu Život od milijun dolara, ali i svemu onome što se događalo u pozadini. Međutim, i sami ste spomenuli, tijekom izrade filma ste proveli dosta vremena istraživajući i naišli, naravno, to jest pronašli brojnu dokumentaciju do koje ste mogli doći, koja vam pokazuje široki spektar nelogičnosti, ali svega onog što se događalo, pogotovo od strane udruge Hrabro dijete. Pa neke konkretne stvari, jel nam možete prezentirati? Ne, mogu, ja sam donio samo jedan dio bankovnih izvatka koji bi do danas bili nedostupni javnosti, u kojem je isplata na bankomatu. Sad je to suludo ponavljati, to smo i u filmu pokušali staviti u jedan blok da bi što jasnije bilo gledateljima, jer vi ovo ima 1800 stranica, to je toliko velika brojka dok vi krenete od jednog drugog. Jako puno je isplata, jako puno je prebacivanja novaca, bilo korištena pozajmica na bankomatu gdje ne postoji nikakva računovodstvena opravdanja zašto je korišteno putovanja sina predsjednice, ne samo na studijsko putovanje koje smo mi spomenuli u filmu, nego evo i na druga mjesta. Onda imate situaciju da imate uplate potpore za put, to smo spomenuli na Beograd na konvenciju mladih, ali onda imate i situaciju da se međusobne donacije supružnicima čelnika udruge isplaćuju, a mislim da nije udruga, a ni taj novac, bio usmjeren u tu svrhu. Ono što treba reći, dakle, ja ovo govorim iz pozicije kao jednog od sugrađana naših gledatelja, a to je da koji je sudjelovao isto zvao. Dakle, 1 kuna, 8 kuna, 5 kuna, 10 kuna, to su sve novci koji ne pripadaju prema sudu, ono što smo rekli, ni hrabrom djetetu, ni roditeljem. A kome pripadaju? Ko ih je dao? Dao ga je građanin Republike Hrvatske prema kojem ovaj sustav ima odgovornost odgovoriti kako ga je mogao koristiti i kako je korišten taj novac. Dobro, ali tog novca više nema zapravo? Pa ono što možemo, ja sam jučer, ovaj slučaj me natjerao da postanem ne financijski stručnjak, nego da se počnem koristiti tim
databazama, ove podacije o organizacijama, dakle to su udruge. Naime, vi nemate danas samo Hrabro dijete udrugu, nego imate i zakladu Djeca bolje od malignih bolesti, Hrabro dijete. Koja je osnovana kada? Koja je osnovana neko vrijeme nakon udruge sa osnivačkim kapitalom prikupljenih, jer tada nije bilo akcije. Dakle, mora se javnosti biti vrlo jasno da je udruga u trenutku kada je pokrenuta akcija za Noru Šitum imala na računu 40.000 kuna. Odjedan put se pojavilo 4 miliona, ostatak 4 miliona i 300, jer je tu bila brojka ono koliko. Pa da se pojavilo 4 miliona i 300 na tom računu gdje je bilo 40.000 kuna, jer jedan put ti novci negdje idu. Pa se osnuje zaklada sa 100.000 kuna. Koji je to građanin, nek se javi, ako ih ima po kunu 100.000 njih koji su dali da se osnuje zaklada Hrabro dijete. Ono što je važno isto je reći da roditelji svo to vrijeme procesa nisu imali pristup novcu. Imala je udruga Hrabro dijete. I kada se govori o hlapljivim roditeljima koji su krenuli u sudski proces jer nitko drugi nije htio, kada se krenulo u priču da oni žele očuvati taj novac i kada je krenulo namjerno prvi postupak koji je trebao spriječiti i napraviti blokadu na novcima, iz nekog razloga je sud razdvojio taj slučaj od samog merituma pitanja nasljedstva pa je tako poduplao troškove, što ne znam zašto. Mogao biti dio tog troška. Sad imamo trošak oko 180.000 kuna i 155. Čemu? Da bi se ti roditelji ubili do kraja. No, nema veze. A pritom, sada Ustavni sud čeka sve te odluke i on će objediniti u jednu stvar. Isto ne razumijem kako i zašto. Kažem, nisam pravnik, ja sam laik, ali ako je nešto odvojeno odlukom suda na koje roditelji nisu mogli imati pravo žalbe, ako je Vrhovni sud donio jednu odluku, sad se čeka drugu, kako će onda Ustavni sud donositi po dva različita pravna broja, poslovna broja tih spisa, kako će donositi jednu odluku. No dobro. Krene se u priču koja govori što je meritum stvari, ko je vlasnik novaca, jer je to nekakva aktivna legitimacija koju je sporila udruga Hrabro dijete, i onda ulazite u te papire i ne možete vjerovati. Ovdje nađete 100.000 kuna je dano za, za zakladu Hrabro dijete. U međuvremenu u 2016. i 2017. dakle, mi ovdje imamo samo do kraja 2016. 2017. još čekamo i tu ne znamo što se tu događalo. Vi vidite da je novac prebacivan u zadragu zakladu Hrabro dijete, a o tome vraćan udruzi Hrabro dijete. Onda u trenutku kad je prebačen na zakladu, to više nije novac koji je prikupljen za Noru Šitum. I sada na udruzi je to donacija od zaklade. I fantastični krug se napravio i nikoga ne interesira to. Udruga, što, bez obzira što sud tvrdi da to nije novac ni udruge, prebacuje to na zaklade. Tako je. Ne samo to. Kad govorimo o presudi koja je potvrđena, pa ako i za Šitume, ako treba biti i ovrha, sve u redu. Ali zašto onda taj isti Vrhovni sud ili bilo koji drugi instanca, ne znam kako bi nazvao, ne reagira na ono što je ova presuda također rekla, a to je da ona ne može određivati kuda će ići novac, ali se osjeća pozvanim da naloži nekoliko stavaka. Prije svega, javnosti je, mi nismo sve stavljali u film. Neke smo stali možda i namjerno očekivajući reakciju javnosti, čuvali za krajnju argumentaciju. Malo je znana činjenica da je u kolovozu čak dakle, 4-5 mjeseci nakon smrti Nore, Vlada Republike Hrvatske uplatila 330.000 kuna oprosta od PDV-a. Naravno, rješenje, odluka o tome je donesena još za života Nore. E pa vidite, sud baš u tom smjeru kaže da taj novac, obzirom da nije došlo do ostvarenja liječenja, da je došlo do smrti, nalaže sud da udruga Hrabro dijete vrati Vladi Republike Hrvatske. Naravno, da nije nikada. Do kraja 2016. po ovom svemu što imate na raspolaganju nije, jel? Nije nikada vratila. Čak što ona informacija koja nam govore, dokumenti da je Vlada Republike Hrvatske, udruga Hrabro dijete, uputila zamolbu da taj novac pretvori u donaciju. Vlada je odgovorila da ga ne može pretvoriti u donaciju. Međutim, nitko nije ništa napravio oko tih. Ok, nećemo skupljati, nećemo brinuti kao Vlada Republike Hrvatske oko 4 miliona kuna. Koji isto su novac tih građana. Ali što je sa novcem iz proračuna Republike Hrvatske? Zašto nitko do dana današnjega nije pitao
iz Ministarstva financija, ministarstva, ne znam, gospodin Plenković, ne znam koje, bili su premijeri neki. Nitko, dakle, nije stvar jedne vlade, jedne političke struje, dakle, od SDP-a pa do koalicije sa Mostom, pa danas koalicije sa HNS-om, HDZ-om. Evo, čak ni nestranački premijer nije. Nitko. Nitko nije pitao što je sa 330. Dobro, jeste li vi kontaktirali s udrugom Hrabro dijete u cijelom ovom vremenu? Ja sam pokušavao kontaktirati, to je bio nekakav pokušaj. Znate, i ovdje kada sam dolazio, ja sam se nadao da će oni na neki način odgovoriti na mogućnost da imamo neku komunikaciju, ali do sada to meni nije uspjevalo. Zašto? Zato što ja, možda je odgovor u tome, zato što ja pokušavam ne razgovarati opet ono što sam rekao dojmovima, nego postavljam pitanja na osnovu papira koji su mi bili. Dobro, šta, ignorirali su vaše upite? Da. Javili su se i rekli da neće? Ne, odbijali su, mi smo imali te razgovore kratke koje imamo u filmu, ali jednostavno u bilo kojem momentu kada je bio zaista moj pokušaj, ok, ajmo otvoriti, ja vam mogu biti Most. Na kraju kraja ja u to vrijeme nisam toliko bio upoznat sa obitelji Šitom. Involviran ovako. Da, i mogao sam biti, to je bila moja neka želja, da bude Most između roditelja i njih. Kada sam vidio da tu možda to nije stvar komunikacije, možda nešto neštima, možda može bolje. Međutim, ne. A onda kako se stvar razvijala, kako sam ja iznosio sve više i svoj stav temeljen na osnovu ovog papira, dakle meni je suludo da nešto vidim i onda shvatim, čekaj, nismo ti dali 100.000 kuna za zakladu, nismo dali za rakije, čevape i nekakve putne troškove. Ste vi imate račun, evo ovdje, na primjer, meni nevjerojatan, isplaćuje se novci za odvojeni život. Koji je odvojeni život? Jedini zaposleni... Tako saborskim zastupnicima. Tako je. Jedini zaposleni, koliko ja znam, koje moje informacije govore udruge Hrabro dijete, gospodin Kapetanović, koji je bio tajnik, koji je sad postao predsjednik, ponosno, a gospođa Žužić više nije predsjednica, kako ona to kaže sada, Hrabro dijete, ali je predsjednica zaklade. I tu imate za odvojeni život troškova. Koji je odvojeni život? Gdje oni to idu? Gdje su oni to odvojeni? Na osnovu kojih novaca to plaćaju? Ono kad govorimo o čevapima i rake nije cinizam, nego je na osnovu računa koji su nama bili dostupni, koji su prikazani kao osobni troškovi, kao posljedica djelovanja u ime udruge. Zatim imate reprezentaciju koja je u 2016. evo 4.000 kuna reprezentacije. To je onako za finu firmicu da imate 4.000 kuna. Ja znam da možda saborski zastupnici to potroše u jednoj večeri, ali za jednu malu udrugu to nije baš mala sredstva. Ono što je meni zanimljivo da imate kamate i oročena sredstva, 62.000 kuna u 2016. Znači, te kamate su se oplemenjivale tih 3 miliona kuna ili ne znam koliko je ostalo. Zatim imate... Vaši kontakti s institucijama? Znate šta, ovo je sve dostupno institucijama. Dakle, ako neko ne vidi da je ulaz bio 40.000 kuna prije akcije... Dobro, pustimo sad to što je dostupno, to znamo, ali... Sigurno ste pokušavali, jesmo, zahtijevali, mi smo trudili se dobiti odgovore neke. Je. Mi smo otišli u državno odvjetništvo i taj razgovor je neslavno završio, u kojem se nitko nije htio miješati u ništa. Otišli smo, dakle, postoji moja prijava privatna. Dakle, kada govorimo o rješenju kojim se završava akcija 9.2.2013. A emisija koju sam ja vodio na nacionalnoj televiziji tada, HRT, to je bilo 12. Dakle, 3 dana kasnije. Moje pitanje je bilo kako sam ja mogao raditi emisiju nakon što je akcija završila. I to sam otišao u gradsku upravu prijaviti. Ta prijava nigdje nije završila. Ja dan danas nemam nikakve obavijesti o toj mojoj prijavi. Odnosno pitanju što i kako se moglo završiti 9. Ono što je zanimljivo da prema tadašnjem zakonu je akcija mogla biti završena onda kada se predaju novci korisniku, a osoba koja je korisnik ili njegov skrbnik potpisuje tu izjavu da je primio te novce. Prvo, novci nisu prebačeni svi. A izjava je potpisana u Hrabrom djetetu u vremenu kada je majka bila u Americi. Kako? To je moje pitanje. Onda, s druge strane, ta činjenica, ja znam da to sad zvuči grubo, da li to može ili treba biti nasljedna stvar roditelja. Ali da je u tom trenutku, po tadašnjem zakonu, jer da, postoji rupa oko nasljedstva, ne zna se na koji način, ali tadašnji zakonodavac je očigledno ostavio iz nekih određenih razloga iskustva, ne znam nijako je to pravno presedanski, mi ne funkcioniramo, jer nismo američko ili britansko
nego smo rimsko pravo. Dakle, mi imamo drugačije, to precedentno pravo kod nas se funkcionira, ali postojala je očigledno neka pravna praksa. I postojala ta neka rupa u kojoj se znalo događati da u trenutku ako netko umre, prije toga mu je dano isplaćena sva ta novac i postao je imovina njegovih nasljednika. Jedino je u slučaju Šitum to postao pravni cirkus, kako je rekla bivša ministrica socijalne skrbi. A istovremeno smo imali sjajne primjere kako se to događalo kada se imalo normalne odnose, udruge koje nisu imale tendenciju da troše novce na svoje putovanja i pozajmice. Zaklada Ana Rukavina, u kojoj je identična situacija. Postojala udruga, čini mi se, Limfom, koja je prikupljala novce, onoga trenutka kad Jani trebalo je prebacilo, preminula, taj novac je otišao njenom suprugu, suprug je prebacio na zakladu, odnosno koju je osnovala njena majka. I šta ta zaklada danas radi? Radi posao koji država dan danas ne radi. A to je da imaju banku matičnih stanica, koja tada nije postojala. E pa sada ja pitam da ako dolazite iz iskustva s Amerikom, a to su Šitovi imali, i vide kuću Roland McDonald's, u kojoj postoje psiholozi, sociolozi, koji roditeljima pomažu sustavno kada se nađu u situaciji kada to dijete oboli od maligne bolesti. I to očigledno funkcionira vani. Donijeti to iskustvo, ok, barem nešto dobro iz te smrti koja se nažalost dogodila, uzeti kao nešto zlo, sad bi oni nešto. Ali je li imamo stambene jedinice koje objedinjavaju sve roditelje izvan Zagreba? Imamo li sustav koji pomaže njima kako da se nose sa bolesti svog djeteta, kako da pomogu? Imamo situacije kada po hodnicima... Imamo udrugu Hrabro djete. Da, gledajte, udruga Hrabro djete, prema svim izračunima koje smo imali, mi moramo reći, dakle, temeljem i tog nekog pritiska, molbe, kako da ga nazovemo, roditelja, koji su bili spremni odustati bilo kakve tužbe, samo da se uplati djevojčici iz Splita, koja je imala sličnu, ako ne i težu, u tom trenutku dijagnozu, preostali novac za njeno liječenje. Hrabro dijete je tjednima to, danima izbjegavalo i onda je nakon 2 ili 3 tjedna, čini mi se, ipak isplatilo 2.600.000 kuna, tako neka cifra. Znači, ako spojimo sa 4.300.000, imate još uvijek gotovo 2.000.000 kuna nepotrošenih, prema našim informacijama. Potrošenih. U odred ne možemo reći da ništa nije dano u donacije, zato što određene brojke govore da je postojala fluktuacija donacije, pitanje kako i na koji način. Jer sve ovo što mi govorimo, se neko može reći, ali to je paušal. Ali ja govorim samo iz dostupnih informacija, koje su meni javno dostupne. Naravno da bi mi trebali ući u računovodstvene politike kojima su se bavili udruga Hrabro dijete i zaklada Hrabro dijete. Ali meni neke stvari nisu jasne. Dakle, ako osnuješ sa 100.000 kuna zaklada koja je nepotrebna, a ne tim novcem koje je dano za liječenje nekog djeteta, ne daš nekom drugom djetetu, meni je to sumnjivo. Došli smo pred sam kraj emisije. Možemo li na kraju ove emisije stvoriti određeni zaključak s vaše strane? Ko je zakazao najviše? Koji je najveći problem u svemu ovom? Nemojte samo reći DORH, molim vas. Ma gledajte, ne znam, možda smo i svi zajedno zakazali. Nemam pojma što bi rekao, da li treba dizati revoluciju ili ne, ali u tom smislu neko će reći... Ili će završiti emisija i ostavit ćemo udrugu Hrabro dijete, neku drugu udrugu ili nekog drugog pojedinca da smatra da ovakve stvari mogu funkcionirati u našem društvu i da će uvijek završiti samo na jednom filmu. Ja vjerujem osobno, možda to nekome zvuči patetično, ali ja vjerujem osobno da taj mrak je samo izostanak sunca. I da to neko dobro, kako ga ja vidim, je uvijek u većini i pobjedi na kraju. Možda je to idealistički i možda to Đana Ivica i njeni roditelji, prijatelji, ako gledaju, bace sada pepeljaru u televizor. Bez obzira na ono što se događalo prošli tjedan, kada sam osobno uvjeren da kao osvetu na premijeru filma, na sudjelovanja, na poruke koje je komunicirao, na reakciju ministra pravosuđa na toj premijeri, se događa ovrha koja se mogla dogoditi prije 2 godine. Istog dana kada je pravomoćno bila presuda, mogli su isti dan reagirati. Nisu, kažu iz humanih razloga. Ne, zato što je Ustavni sud mogao, danas očekujemo kroz 2, 3 mjeseca, 4, 5 godina, ne znam nija kada, da donese odluku koja možda može ići u korist obitelji Šitum. E, onda će morati vratiti te novce obitelji. Međutim, sad su se odlučili biti hrabri, jeli, drznuti i ipak lupiti svoju kaznu, da ljudima one moguće život. Jer zaista je njima život otežan na način zbog nečega što ja sam čvrsto uvjeren da su učinili zbog ovog društva. Jer vi kažete, da, mogli smo, pričali smo ranije, neki komentari su, mogli su odšutiti sve.
Jesu, mogli su. Stvarno su mogli. U tišini svojeg doma, otići na groblje, tu i tamo se sjetiti možda to netko. A kada bi mi saznali sve ove informacije? Kada bi saznali da trenutno možda imate, prema podacima iz prošle godine, možda 400.000 kuna? Nema više ni za vratiti Vladi Republici Hrvatske. Dakle, ako se Vlada sad sjeti nakon ove mjesece, mislim da nema love ni za to. Kako je moguće da ako sud donese presudu, da treba Vladi vratiti i nema dostavnice Vladi? Niko nije reagirao nakon toga. 4 godine kasnije. Dakle, ovdje nemate uopće da piše dostaviti Vladi Republike Hrvatske. Kada me pitate ko je kriv, imam osjećaj da je taj nekakav svemoćni administrativni aparat koji jedan sudac tumači zakon ovako, drugi onako, treći onako. Imate užasnu pravnu nesigurnost. Meni nije želja stvarati i kao poruku, kažu treba uvijek kao u grčkoj drami imati koliko god da je teško pozitivan kraj. Ja pozitivan vidim samo vrijednost u ljudima. Ali da vjerujem da će institucije brzo reagirati, ne znam. Jer ja se nadam. To je jedino što mogu ostaviti njima posao, jer mislim da su za to stručniji od mene. Moj posao je samo upozoriti, moj posao je pitati. I mislim da pitanja, pa da, čak da su moje pitanja glupa. Ne postoji glupo pitanje, postoji pitanje ako postaviš i ne postavljaš. Ali sve ovo što sam ja ovdje vidio, sve ovdje što tim papirima, na kraju krajeva, vi imate danas udrugu koja netransparentno neki dan se meni dogodi, ja u jednoj od ovih centara, sjedim i dolazi jedna djevojka s anđelom, sa ovim krilima od anđela iza i nudi mi ovo. Kad se male ruke slože, sve se može, udruga Hrabro dijete, perfektno sutra. Dakle, u toj varijanti stavljaju javnosti nepoznato dijete, nemate nikakvu naznaku za koju to zapravo dijete skupljate, a 5 kuna je kartica, ta markica, i nikome ništa. Pomažete udruzi, pomažete djeci oboljeno malego djeteta. Ako je ostalo 1.700.000 kuna kad se 2.600.000 platilo, kako to ta udruga nije prva, kada je bio slučaj sa Klajićevom i 10 djece, rekla mi ćemo platiti za jedno dijete. Istog dana, nema razmišljanja, nema ono, dođeš i kažeš, gle, mi imamo 1.600.000, Vlada nema novce, vrijeme curi, dijete mora dobiti lijek. Nitko u društvu nije postavio to pitanje kada smo pisali. Zašto? Dakle, nije to sad stvar da mi trebamo tu udrugu na bilo koji način demonizirati. Ne trebamo stvarati atmosferu linča. Ono što je meni cilj, stvarati atmosferu razgovora, koje, nažalost, ne mogu dobiti sugovornika niti s institucija, s strane institucija, a niti od strane udruge Hrabro dijete. Evo, došli smo do samog kraja emisije. Ja na kraju moram spomenuti da sam i osobno pokušala stvoriti tu situaciju i taj trenutak razgovora. Mi smo uputili službeni poziv udruzi Hrabro dijete da sudjeluje večeras u ovoj emisiji. Zajedno s vama, rekli smo da ćete i vi gostovati. Nismo dobili nikakav odgovor. Ja sam imala, što šteta? Ja sam imala potpuno ignoriranje s njihove strane. Ali evo, da ne završim slučajno kao vaš bivši kolega s nacionalne televizije, pa čisto da napomenem da smo odradili sve objektivno, novinarski, po svim načelima koji bi trebali postojati. Gledajte, meni je nada da ćemo mi ovaj film uspjeti distribuirati kako god moguće. Vjerojatno će nam se dogoditi slično kao i kolegi Jurićanu Gazdi, da se odjedanput naknadna pamet stvorila i ja mu, ako ništa drugo, čestitam na osobnoj razini da je uspio plasirati taj film, da ga vidi što više, da ćemo i mi uspjeti taj film distribuirati na neki način, da ga što više ljudi vidi. Zato što ova priča ne bi trebala, mi smo pokušali s njima razgovarati, ja sam se Jasmin Kožužić u jednoj drugoj emisiji bio spojen telefonski, ja sam ponudio da napravimo premijeru u Novoj Gradišci. Odbila je. Što ostaje i nakon ove emisije, nakon sat vremena ili 50 minuta što smo mi razgovarali, što će dobiti roditelji, što će dobiti ljudi koji su na kraju krajeva, Ena Šarac, nju nismo niti spomenuli, ali nije jedina koja je za 65.000 kuna nije isplaćena, zato što dan danas oni tvrde niste se javili. Dakle, što su svi mediji pisali, a prikupljali su novac. Da, brojni su slučajevi, nažalost, evo, vrijeme nam je isteklo. Da, nismo stigli još neke spomenuti, ali... Bit će prilike sigurno, nažalost, s jedne strane, što imamo takvih slučajeva puno, pa nam treba i puno više vremena da o njima porazgovaramo.
Gospodine Zubre, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama što ste nam dali dosta veliki prostor. Ja se nadam da će biti sve manje potrebe da ja radim takav posao, a vi da me zovete. Poštovani gledatelji, bilo je sve za večeras u emisiji Elipsa. Pratite nas naravno sljedeći četvrtak 20 sati 5 minuta. Ostanite uz program Mreža TV.